Valdorfska škola u Zagrebu prošli je tjedan obilježila 5 godina rada. Prva Valdorfska škola osnovana je prije 90 godina u Stuttgartu, a prva u Hrvatskoj prije 15 godina u Rijeci. U povodu tih obljetnica održana je svečana tribina. Možemo sa više sigurnosti reći da smo mi kvalitetna pedagogija i da iz naše škole izlaze prije svega zadovoljni mladi ljudi, a onda ja bih rekla i svestrani. Naime, prema utemeljitelju Valdorfske pedagogije Rudolfu Steineru, osoba svoj odnos prema svijetu gradi fizičkim aktivnostima, emocijama i mišljenjem. Ti aspekti moraju biti u ravnoteži. Zato se umjetničkom i radnom odgoju pridaje jednaka važnost kao i kognitivnom. Uloga nastavnika tu je ključna. Kako bi odgojili slobodne i svestrane mlade ljude, i sami se trebaju neprestano razvijati. U tome im pomaže mentor iz Švicarske, zemlje s najviše Valdorfskih škola po glavi stanovnika. Obrazovanje zovemo umjetnošću obrazovanja. Mislimo da bi učitelj trebao biti umjetnik u najboljem smislu te riječi. To je jedno. Drugo, učitelj bi trebao biti nezavisan i slobodan u onome što misli da je najbolje činiti. Samo nezavisna i odgovorna osoba može odgajati djecu da bi jednoga dana postali potpuno odgovorni za ono što čine, osjećaju i žele u životu. Neovisno se u razvijenim zapadnoevropskim zemljama omogućava financiranjem iz privatnih izvora ili pak iz državne blagajne, no bez nepotrebnog upletanja države. Valdorfska je škola u Zagrebu, kao jedna od žrtava recesije, ove godine ostala bez državnog novca. Alternativno, privatno obrazovanje u Hrvatskoj si malo tko može priuštiti.